Ministarstvo poljoprivrede u suradnji s Agencijom za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju organiziralo je informativne radionice za potencijalne korisnike tipa operacije 611 iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Riječ je o potpori mladim poljoprivrednicima koji žele preuzeti poljoprivredno gospodarstvo i voditi ga u sljedećih 5 godina od datuma konačne isplate i time utječe na generacijsku obnovu u ruralnim područjima. Sredstva koja su namijenjena za ovaj tip operacije u programu ruralnog razvoja ukupno iznose oko 377 miliona kuna. U prva dva natječaja za ovu operaciju mladim poljoprivrednicima dodijeljena su sredstva od 244 milijuna kuna. U trećem natječaju, koji je objavljen 11. travnja, najbitnije izmijenjeno pravilo je da u trenutku zahtjeva za potporu mladi poljoprivrednik ne smije biti nositelj gospodarstva duže od 24 mjeseca. Udruga OPG-a Hrvatska život u dopisu koji smo dobili 12. travnja tvrdi da je riječ o treniranju strogoće nad mladim poljoprivrednicima. U nastavku prenosimo najbitnije dijelove dopisa. Treniranje izmišljanja kvazi pravila za mlade poljoprivrednike se nastavlja s ograničenjem roka na 24 mjeseca od kad su nositelji poljoprivrednog gospodarstva. To svakako nema nikakvog smisla jer to nije u definiciji mladog poljoprivrednika, a pogotovo jer imate velike šanse ako ne prođete na natječaju da vam prođe rok od 24 mjeseca i da nikad ne iskoristite tu mjeru. Svakako treba istaknuti da vam država tu ništa ne poklanja jer ćete vi sve te novce debelo vratiti u proračun. Samo izračunajte, ako vam je bruto plaća 7000 kuna mjesečno, koliko ćete kroz 5 godina vratiti u proračun. Zapravo tu država zarađuje na vama jer većina sredstava koje će vam dodijeliti dolazi iz Europske unije. Budite oprezni, što ako vam kroz 5 godina iz nekih razloga propadne ulaganje, sve novce morate vratiti. Ako je ta mjera predviđena kao pomoć mladim poljoprivrednicima u početku svog poslovanja i dostizanju konkurentnosti, smatramo da obavezno zapošljavanje korisnika te mjere je veliki teret i nepotrebno opterećenje koje svakako nije potrebno nekome tko započinje svoj poslovni put. A kad znamo da u mjeri 4 veliki ne moraju imati niti jednog zaposlenika da bi se prijavili na natječaj, onda sve to smatramo udarom na mladog poljoprivrednika. Udruga OPG-a Hrvatske život. Definicija mladog poljoprivrednika ne odnosi se na 24 mjeseca, nego na mogućnost podnošenja zahtjeva za potporu za taj tip operacije. Znači, mladi poljoprivrednik i definicija mladog poljoprivrednika nije se mijenjala. Ono što mi zamjeramo toj mjeri, osim toga što je taj rok vrlo kratak, znači svega 24 mjeseca, i ukoliko ta 24 mjeseca vi ne ostvarite sredstva iz tog natječaja, vi više nikad se nećete moći prijaviti kao mladi poljoprivrednik, bez obzira što imali 20, 25 ili 35 godina. No dobro, objašnjenje ministarstva je da je to uredba Europske komisije, da tu nema mijenjanja. Međutim, ono što nas smeta je što su u istu kategoriju stavljene i obiteljska poljoprivredna gospodarstva, znači mladih poljoprivrednika i mala poduzeća. Svi imaju ista prava i obaveze. Znači, obiteljska poljoprivredna gospodarstva, obrti i pravne osobe imaju ista prava i obveze i nema potrebe da se bilo tko ili diskriminira ili favorizira. Predsjednik udruge OPG-a Hrvatske život ističe da udrugu najviše smeta što mladi poljoprivrednik mora biti zaposlen 5 godina nakon što dobije sredstva. U tih 5 godina on mora uplaćivati i sredstva za mirovinsko i socijalno osiguranje, sve to, i vi praktički pola tog iznosa koji ste dobili za pokretanje neke proizvodnje ćete potrošiti isključivo na doprinose države. Prema tome, kad govorimo o mjeri koja će vam dati 50.000 eura, ispadne da je to stvarno svega 25.000 eura. I to su najveće zamjerke ovom programu i mislimo da nisu poticajne za mlade. Znači, uvjeti koje mora zadovoljiti u trenutku dodjele potpore mora zadovoljiti i 5 godina nakon. A mislim da sa 50.000 eura po jednom poljoprivrednom gospodarstvu time olakšavamo i taj uvjet. Znači, to je i cilj Ministarstva poljoprivrede, da mladi ljudi ostanu na ruralnom području, da se bave poljoprivredom, da svoja znanja i vještine koje posjeduju kao takvi primjene u modernizaciju svog poslovanja, u povećanje konkurentnosti poljoprivrednog gospodarstva, a povećanjem konkurentnosti svog poljoprivrednog gospodarstva u cjelini se povećava konkurentnost i cjelokupne hrvatske poljoprivrede. Zahtjevi za potporu mogu se podnositi od 25. travnja do 13. lipnja. Predviđeni ukupan iznos za poticaj u trećem natječaju je 133 milijuna kuna. Moguća je potpora u iznosu od 20.000 eura po poljoprivrednom gospodarstvu, odnosno po mladom poljoprivredniku, i u iznosu od 50.000 eura po poljoprivrednom gospodarstvu. Iznos od 20.000 eura
dobivaju mladi poljoprivrednici koji će voditi poljoprivredno gospodarstvo, ali im to neće biti glavno zanimanje, dok 50.000 eura kao i do sada dobivaju mladi poljoprivrednici koji su nositelji i stalno zaposleni na poljoprivrednom gospodarstvu. Jedna i druga skupina proizvođača moraju 5 godina nakon konačne isplate voditi to poljoprivredno gospodarstvo. Prihvatljivi korisnici ovog natječaja su mladi poljoprivrednici stariji od 18 i mlađi od 40 godina. Prijavljuju se putem Agroneta. Sva potrebna dokumentacija je objavljena natječajem u prilogu 1 koji možete pronaći na mrežnim stranicama Agencije za plaćanje. U odnosu na prošli natječaj i drugi natječaj malo su pojednostavljeni neki kriteriji, neki su dodani. Najviše problema bilo oko kriterija vlasništva nad zemljištem koji se nalaze na specijalnim područjima. Taj kriterij smo pojednostavili. Poljoprivredno gospodarstvo za koje se traži potpora mora pripadati ekonomskoj veličini iskazanoj u ukupnom standardnom ekonomskom rezultatu od 8.000 do 49.999.000 eura. Po novom kalkulatoru savjetodavna služba će dati izračune. Mora dostaviti financijsku dokumentaciju, potvrdu porezne uprave, sve je u prilogu 1. Prema riječima voditeljice službe za investicijske potpore u poljoprivredi, odaziv na prva dva natječaja za tip operacije 611 bio je izrazito velik. Što nas izuzetno veseli jer pokazuje da su mladi ljudi koji posjeduju određena stručna znanja, vještine i kompetencije željni upotrijebiti nova inovativna rješenja, moderne tehnike i tehnologije da bi povećali proizvodnost svog poljoprivrednog gospodarstva, unaprijedili procese poslovanja i povećali proizvodne kapacitete. Odobrenim sredstvima mladi poljoprivrednici mogu financirati kupnju domaćeg životinja, višegodišnjeg bilja, sjemena i sadnog materijala, građanje i opremanje zatvorenih zaštićenih prostora i objekata te ostalih gospodarskih objekata, podizanje novih i restrukturiranje postojećih nasada, uređenje i trajnije poboljšanje kvalitete poljoprivrednog zemljišta, građanje i opremanje objekata za prodaju i prezentaciju vlastitih poljoprivrednih proizvoda, uključujući troškove promidžbe, kupnju ili zakup poljoprivrednog zemljišta, kupnju poljoprivredne mehanizacije, strojeva i opreme. Za detaljnije informacije posjetite stranice Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju ili web stranicu ruralniirazvoj.hr.